Rovinjski dvodnevni Photo Daisy pretvorili su se u veličanstveni praznik fotografije, prepun umjetničkih užitaka, vrhunskih dosega majstora igre svjetla, ali i zabave, stručnog usavršavanja, razmjene iskustava i upoznavanja s najnovim tehnologijama. Sve to uz daša glamura odvijalo se u ambijentu grada Rovinja. Jučer je u Rovinju započeo drugi po redu fotografski festival Photo Days. Tijekom dva dana predviđene su brojne fotografske izložbe kao i mnoge fotografske radionice. Same izložbe će obuhvatiti čak 500 fotografija, a večeras nas čeka proglašenje pobjednika i dodjela nagrada najboljima. Službeni početak festivala započeo je u petak u 13 sati u multimedijalnom centru. Tada su na konferenciji za novinare o manifestaciji govorili predsjednik i autor Photo Daysa Denis Redić, predsjednik međunarodnog ocjenjivačkog žirija Berislav Valušek te voditeljica multimedijalnog centra Dubravka Svetličić. Na taj način otvorena je izložba finalista Photo Daysa podijeljena u 12 kategorija. Oglašavanje, arhitektura, moda, izdavaštvo, priroda, ljudi, slobodna tema, erotska fotografija, generirana fotografija, novinska fotografija, monografija te portfolio. Svaki od članova žirija dobio je po dvije kategorije i odabrao tri finalista u svakoj kategoriji. Istodobno su bili otvoreni i ostali postavi. Opsežna izložba na otvorenom uzduž Rovinjske rive sa 400 fotografija velikih formata medijskih kuća i ostalih sudionika poput Kropix novinska fotografija, Novi list sportska fotografija, Gloria portreti, Fotomag umjetnička fotografija, Hrvatski fotosavez godišnji postav te fotografije s Photo Days radionica. U popodnevnim satima svečano je otvorena velika inozemna izložba Hasselblad Masters u Zavičajnom muzeju grada Rovinja koja će biti otvorena od 5. lipnja do 13. lipnja. Hasselblad Masters Award, izložba koja po prvi puta gostuje Hrvatskoj, najprestižnija je nagrada fotografske industrije koja svake godine slavi najbolje među već afirmiranim fotografima kao i najistaknutije fotografske talente. Nakon ove uslijedilo je otvorenje izložbe u crkvici Svetog Tome Apostola, dobitnice nagrade za životno djelo laureatkinje Marije Braut. Drugog dana u subotu jutarnji sat obilježile su fotografska radionica koju je za modnu kuću Gant predvodio hvaljeni španjolski modni fotograf Paco Peregrin, te jedna zanimljiva instalacija, kako sami kažu, Osječke udruge za kreativnu borbu protiv vjetrenjača 100 lica, postavljena na Rovinjskom gradskom trgu. Ne mogavši propustiti razgovor s idejnim autorom ovih maštovitih stolica, iskoristili smo priliku i prostor te pokušali otkriti nešto više. Dragi moji, evo mi smo sada u Rovinju, sa mnom je Boris Matešić, jedan zanimljiv umjetnik iz Osijeka koji je pripremio, posebno zanimljivu instalaciju na Rovinjskom trgu, znači kao što vidite riječ je o stolicama. Možete nam malo više reći kako ste došli na tu ideju, odnosno na ovako jedan zanimljiv uradak, znači detalji po ovim bijelim plohama? Pa u stvari mi smo, ja predstavljam udrugu Stolica, to je udruga koja se zove Udruga za borbu, kreativnu borbu protiv vjetrenjača. Tako skupili smo se nas 10 kreativaca i odlučili smo čisto pokrenuti stvari. Ja sam osobno napravio tih 100 stolica i nacrto ih rukom, a zatim za mnom su se uključili razni kreativci iz bilo kojeg drugog medija. Nakon održavanja okruglog stola Modna fotografija, razvijanje osobnog stila pod moderatorskom palicom Sandre Vitaljić, zatekli smo i poznatu modnu fotografkinju i ljubiteljicu industrijske fotografije Mare Milin, koja je dan ranije održala tematsku radionicu usmjerenu prema sudionicima koje zanima modna fotografija. Upravo zato zamolili smo je za par riječi i viđanje ovog praznika za fotografe. Ja mislim da fotograf čuči, i to jako dobar modni fotograf čuči u mnogo mladih ljudi koji se interesiraju za taj medij, jer to je jedna izdvojena kategorija u svijetu fotografije. Naravno da se ne može uspoređivati sa novinskom ili sportskom fotografijom mrtve prirode. Priznavši da postoje talentirani mladi fotografi, istaknula je kako ne postoji adekvatna škola u Hrvatskoj koja bi ih vodila upravo u tom smjeru.
Sama radionica bila je zamišljena i bazirana na ideji povezanost oka s okidačem. Da se ta ideja ne smije napustiti i da ja kao art direktor, odnosno voditelj radionice, ne utječem na te ljude u toj mjeri da potpuno zaborave sebe. I mislim da sam donekla u tome uspjela jer je nekoliko ljudi pokazalo jako veliko razumijevanje. 12 polaznika, četvero ili petero vrlo uspješnih. Ostatak dosta onako osrednji, ali mogu reći da nitko nije bio loš. Osim radionica, subotnje popodne obilježila je i nagradna fotoruta na različitim lokacijama grada prema unaprijed izrađenom planu koji je bio dostupan svim posjetiteljima i ljubiteljima fotografije koji su posjetili Rovinj. Fotoruta po Rovinju je zamišljena, ajmo reći, nekako interaktivno. Tako da uključimo sve one koji imaju fotoaparate, znači amatere, profesionalce, ljude, obične ceste, mobitele, na taj način što će pronaći određene punktove koji su zamišljeni tematski, da li je to povijest, da li je to nekakav detalj života ljudi ovog podneblja, koji su postavljeni po Rovinju i po jednom putokazu oni nalaze te točke, nalaze te, ajmo reći, žive objekte, snimaju ih na način na koji oni to vide i dolaze kod nas na naš štand da bi izradili fotografiju. Na osnovu te fotografije koju ćemo raditi na ovim printerima ovdje iza, na licu mjesta, ćemo mi napraviti jedan odabir fotografija koje će ući u uži izbor za printanje na malo veći format, koje ćemo kasnije izložiti na panou, žirirati i dodijeliti nagrade.